Dobar večer, poštovani gledatelji. U Otvorenom, 1. lipnja, klimatološki je počelo ljeto, a trebala bi i turistička sezona, no zbog pandemije izazvane koronavirusom sve se pomaknulo. Gosti dolaze za sat na Kapaljku. Kakav će biti turizam ovoga ljeta? Kakva je situacija s rezervacijama u hotelskom, a kakva u privatnom smještaju? Odakle će nam gosti najviše dolaziti? Ili će na more samo domaći? Jesu li počeli stizati nautičari i hoće li cijene smještaja padati? O svemu tome ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Kristijan Staničić, direktor glavnog ureda Hrvatske turističke zajednice. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljicama i gledateljima. Frano Matušić, državni tajnik u Ministarstvu turizma. Dobro večer. Dobro večer vama i svim gledateljima. Martina Binenfeld, direktorica turističke zajednice grada Zagreba. Dobro večer. Dobro večer, lijepi pozdrav svima. U Puli Sean Lisjak, predsjednik udruženja Marina Hrvatske gospodarske komore. Dobro večer. Dobro večer. I u Splitu Martina Nimac Kalcina, predsjednica zajednice obiteljskog turizma, također Hrvatske gospodarske komore. Dobro večer. Dobro večer svima. A uvodni prilog pripremila je Tamara Marković. Nakon domaćeg zračnog prometa ponovno je uspostavljen i onaj međunarodni. U splitsku zračnu luku stiglo je 180 putnika iz Frankfurta. Ivan iz Kaštela po svoje je goste došao na aerodrom. To su moji stari gosti koji već dolaze par godina kod mene i evo prebrodili su, čekali su prvi avion da mogu doći ovam u Hrvatsku. U Hrvatskoj se osjećam sigurno. Ovdje nam je ugodno i želim svoj godišnji provesti tu. Znam gdje dolazim, nije me strah i jedva smo čekali doći. U srednju Dalmaciju strani gosti uglavnom stižu automobilima i odsjedaju u kućama za odmor. Cijene su, kažu nam domaćini, iste kao lani. Ja sam sad za sad jako dobro popunjena, uglavnom znači negdje do sredine 9. mjeseca. Uglavnom gosti ne otkazivaju, sad nadamo se da neće. Rezervacije polako stižu i za ljetovanje u Dubrovniku. U privatnom smještaju cijene su malo niže nego prošle godine. Dobijamo čak i nove rezervacije, ne u onom obimu ni u broju koji je bio prošle godine i prošle godine, ali recimo nekih 20% onoga što je bilo prije godinu dana, već sada u ovo vrijeme se počinje rezervirati. Dok se privatni smještaj pomalo budi, najteže će ipak biti hotelijerima. Dosta njih još uvijek procjenjuje hoće li otvoriti i kad će otvoriti. Još uvijek je, dosta njih nemaju niti datum otvaranja, niti znaju hoće li otvoriti, dakle kalkuliraju sa troškovima, jer stvarno procjenu je nemoguće u ovom trenutku donijeti. Na oporavak čeka i kongresni turizam. Ono što je dobro i što su naši poslovni suradnici i organizatori kongresnih događanja odlučili zajedno s nama pronaći adekvatan i odgovarajući termin u drugom dijelu godine. Tako da u biti najveći dio poslovnih događanja prebacio se za rujan, listopad, studeni. Kao jedna od atraktivnijih opcija ove bi se godine mogao pokazati odmor u kampovima. Poduzeli smo sve mjere zaštite koje je Hrvatski zavod za javno zdravstvo propisao, čak i više od toga. Gosti nije strah, oni žele doći, mi u kampu smo na otvorenom prostoru i gosti su smješteni svojim vlastitim jedinicama. Početak sezone s nestrpljenjem očekuje i 70.000 radnika u ugostiteljstvu i turizmu. Kad bi bilo jedno 40-50% u odnosu na prošlu sezonu, to bi bilo fantastično, s obzirom na sadašnju situaciju. Očekujemo u principu samo da preživimo ovu godinu, da se nekako dočepamo sljedeće sezone. Ovo doba godine u Istri je inače bilo rezervirano za ljubitelje dobrog vina. Dani otvorenih vinskih podruma prošlih su godina privlačili tisuće gostiju iz zemlje i inozemstva. Nažalost, zbog epidemije, vino je ovaj put ostalo u bačvama. Gubitak oko 1 milijun kuna. To će nam se definitivno kroz čitavu godinu i iduće proljeće vući za nama, jer je to jednostavno za našu vinariju nedoknadivo trenutno. Otvaranjem granica na našu su obalu počeli stizati i nautičari. Zbog epidemije koronavirusa, balearski otoci u Španjolskoj gube inozemne goste koji sada jedrilicama dolaze u Hrvatsku. Vlasnici brodica uglavnom su iz Njemačke. Došli smo iz Njemačke u Austriju, rekli su nam samo prođite, bez zaustavljanja i nema problema. Došli smo na slovensku granicu, rekli da smo u prolazu i da idemo u Hrvatsku na brod, na odmor i prošli smo. Mi njemu izradimo službenu kru listu sa brodskim papirima, on prelazi granicu i koliko kaže nije imao problema, čekao je neki pola sata, ostavio je kontakte, telefone i lokaciju i jako je zadovoljan s tim kako je to sve prošlo. Hrvatska turistička zajednica provodi veliku promotivnu kampanju na 7 europskih tržišta. Kampanja će biti aktivna tijekom lipnja i srpnja.
postupno otvaranje granica, pokretanje aviolinija, buđenje nautičkog turizma. Sve to daje nadu u spas turističke sezone, ipak s prihodima manjim nego lani. Na Facebook stranici HRT Otvoreno večeras vas pitamo hoćete li se ovo ljeto odmarati na moru. Neke od komentara pročitat ćemo kao i uvijek pri kraju emisije. Gospodine Staničić, vidjeli smo u ovom uvodnom prilogu i najnoviji spot koji bi trebao privući strane turiste. Jesmo li ih s kampanjom koja je krenula nakon Uskrsa već privukli? Pa ja bih rekao da jesmo. Evo, prve brojke govore o tome, primjerice da smo proteklog vikenda imali oko 40.000 stranih gosti u Hrvatskoj. Ako uzmemo usporedbu sa proteklih desetak dana, to je rast od gotovo 4 puta, budući da smo imali pred desetak dana oko 11 tisuća gostiju u Hrvatskoj. Važno je, puno važnije od tih brojki je zapravo trend, da nakon što smo otvorili granice, nakon što se poboljšala epidemiološka situacija u Hrvatskoj, ali u nekim nama susjednim zemljama, zapravo da smo na neki način pokrenuli turistički promet u Hrvatskoj. I zaočekivati je da će evo tijekom lipnja, a posebice srpnja i kolovoza, kada je i veći intenzitet putovanja, taj broj još dodatno rasti. Naravno da te brojke neće biti na razini prošle godine ili proteklih godina, ali treba biti optimističan i treba ići korak po korak. Važno je i to napomenuti, osim što je Hrvatska turistička zajednica krenula sa kampanjama intenzivno na ovih 7 tržišta koje ste spomenuli u vašem prilogu, da smo mi aktivni cijelo ovo vrijeme, za vrijeme pandemije, da smo imali niz drugih promotivnih kampanja i da je rezultat toga da smo zadržali vidljivost na turističkom tržištu i uz činjenicu da je Hrvatska imala odličnu situaciju u usporedbi sa mnogim drugim i nama konkurentnim zemljama, da je u ovom trenutku jedna od najpoželjnijih turističkih destinacija za ovo ljeto. Da. Otkazani su i neki sajmovi koji su zapravo trebali biti promocija. Kome smo najinteresantniji u ovom trenutku? S obzirom da u nekim zemljama još uvijek kritično ima novo oboljelih, u Hrvatskoj evo srećom nula i zaraženih i onih umrlih. Pa to su tradicionalno naša najvažnija i najvjernija turistička tržišta, dakle Nijemci, Austrijanci, Slovenci, Mađari i naravno mi volimo zvati ta tržišta autotržišta, dakle ona tržišta gdje smo mi dostupni kao autodestinacija. Međutim, ne treba smetnuti s uma i posebno radimo i na tome da se polako kroz određene procedure i kroz vrijeme uspostavi aviopromet jer je on iznimno bitan za jug Hrvatske, dakle i za Dubrovačko područje, za Splitsko područje i zapravo za cijelu Hrvatsku s obzirom na činjenicu da smo kroz aviopromet u proteklim godinama i produžili turističku sezonu. Ali evo, kao što sam rekao, mnogi strani mediji na tim tržištima poput Njemačke, Austrije, Slovenije i ostalih zemalja su ovih mjeseci i tjedana pozitivno pričali i pisali o Hrvatskoj. Gospodine Matošiću, ima li razloga za optimizam ovog ljeta? Pa svakako iz ovih intervjua u prilogu se može vidjeti jedan pozitivan trend i vide se pozitivne naznake u skladu s onim našim očekivanjima. Nakon što smo vidjeli zapravo da će, nažalost, ovaj koronavirus pogoditi cijeli turistički sektor u svijetu, ne samo kod nas. Dakle, to je fenomen s kojim se bavi cijeli svijet i koji je pogodio najsnažnije turistički sektor. Međutim, vidi se da ćemo otvaranjem granica, da će se taj promet pomalo uspostavljati i normalizirati. Prvo sa ovim zemljama sa kojima smo već na neki način normalizirali promet. I naravno očekujemo da će se to intenzivnije događati kroz lipanj i sa svim ostalim zemljama, prije svega članicama Europske unije, ali od 15. lipnja i sa trećim zemljama. Iako sa već sada sa trećim zemljama kao što su nečlanice Europske unije, kao što je Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora i ostale koje su na Zapadnom Balkanu i odnosno na jugoistoku Europe, već sada mi također imamo jedan protok normalniji nego što je to bilo donedavno. A svakako od 15. lipnja možemo očekivati i neka druga emitivna tržišta koja su važna za Hrvatsku. Mi pregovaramo, razgovaramo svakodnevno sa njima. Ja ću spomenuti samo jedno od tržišta je Izrael, gdje nas Izrael stavlja među 3-4 destinacije, preporučuje za njihove turiste sa kojima će prvo uspostaviti zračni promet.
Dakle, tamo iza 15. lipnja, sutra ili prekosutra ćemo imati konkretne razgovore vezano za epidemiološku situaciju, za sve mjere koje treba očekivati u Hrvatskoj i s druge strane u Izraelu, jer će sigurno biti i dosta hodočasnika koji će htjeti ići u Izrael. Dakle, vidi se jedna pozitivna naznaka. Imamo, sasvim sigurno imamo dobre najave za ove ljetne mjesece, što je sasvim sigurno dobro. Međutim, ne treba očekivati ponavljanje prošlogodišnje ili pretprošlogodišnje sezone. Ne treba očekivati taj promet. Nama najbitnije je zadržati snagu sektora, zadržati ljude zaposlene. Ono što je izuzetno bitno da je vlada sa ovim svojim mjerama uspjela zadržati sve te ljude zaposlenima, uspjela ih je zadržati u sektoru. To je najvažnije. Zašto? Zato što vidjeli smo prošle godine koliko smo se mučili sa nedostatkom radne snage. Što je sa sezoncima? Stalni sezonci također imaju primanja i ona ne smije biti manja od minimalne plaće, s tim da će njima se još dodatno financira i zdravstveno i mirovinsko. Tako da na neki način bez obzira što neki hoteli ne rade. Bez obzira što ne rade neki hoteli. Pa čujte, ne rade neki hoteli. Trenutno vlada je osigurala sredstva za 550.000 radnika u Hrvatskoj. Od toga je veliki broj, naravno, i turističkih poduzetnika. I ove mjere za lipanj. Djelatnika i tako dalje, ove mjere za lipanj. I najavila da će nastaviti poticati sektor turizma, prometa i ugostiteljstva, naravno. I u tom smislu izuzetno je bitno da smo uspjeli sa tim mjerama. 9,5 milijardi kuna je investirano u budućnost radne snage u Hrvatskoj i zadržavanje radnih mjesta, što je naravno rezultiralo da smo sačuvali cjelokupan turistički sektor i da smo sad spremni zapravo na ponovno otvaranje na svih koji su poduzetnici u turizmu. Oni su već sada na tržištu. Ostvarimo negdje promet na razini između 20-30%, zavisno od destinacija. Najlošije je ovo, kao što je rekao direktor ureda Kristijan Staničić, kao što je rekao, za Dubrovnik i za Dubrovačko-neretvansku županiju. Tu je situacija najslabija kad gledamo jadranske destinacije, jadranske županije. Dole je ostvaren svega negdje 12-13% kad gledamo kumulativno od 1. siječnja do današnjeg dana. I nadam se da će taj broj biti intenzivniji u sljedećih par mjeseci, jer su i najave dobre otvaranjem zračnog prometa sasvim sigurno da će se intenzivirati turistički promet. Bez zračnog prometa na jugu Hrvatske ne treba očekivati značajniji dolazak turista i u tom smislu treba napraviti sve, a imamo mjer, imamo i udruženo oglašavanje i Hrvatske turističke zajednice i Ministarstvo turizma ima određena sredstva. Samo je na nama da se dogovorimo, odnosno u destinaciji, da se dogovorimo koja su to tržišta koja će nam se otvoriti u sljedećem razdoblju, prije svega ovih sada mjesec dana koji su pred nama, kako bismo mogli dovesti ljude sa avionima u Dubrovačku zračnu luku, ali isto tako i u Split i drugdje. Dakle, ključ je vratiti promet koji je izuzetno usko vezan, naravno, sa turizmom. Bez prometa nema ni turizma. Prije nego što odemo do naših gostiju na more, gospođo Binnenfeld, kako je u Zagrebu? Zagreb uvijek privlači goste, ne samo u vrijeme adventa, bilo je to i ljeti kada su išli na more pa ostali nekoliko dana u Zagrebu. Kako je u ovom trenutku? Pa, situacija je vrlo slična kao i što je sad gospodin izložio i za Hrvatsku. Mi smo ovaj čas u prvih 5 mjeseci na razini 30% prošlogodišnjeg prometa, što zapravo možda i nije toliko loše, jer je Zagreb zapravo kao i Dubrovnik prvenstveno aviodestinacija. Međutim, vidimo da se određena turistička aktivnost ipak u Zagrebu događa. Mi smo imali izvrstan siječanj i vrlo dobru veljaču. Međutim, naravno, pad je bio potpuno razumljivo u 3., 4. i 5. mjesecu. Tako da mi sada bilježimo nekakvih 150.000 dolazaka i oko 330.000 noćenja, što, evo, s obzirom na okolnosti i pandemije, ali i 22.3. kada nas je zadesio ovaj veliki potres, zapravo možemo reći da nije toliko loš rezultat. Koliko je u trenutku turista u Zagrebu? Evo, ovo što su zapravo i kolege rekli, nakon 3. oslobađanja mjera epidemioloških, mi možemo vidjeti da se od tada počinje ozbiljnije događati neki turistički promet. Tada smo imali jedno 500-tinjak noćenja oko 11.5. i prema danas, u zadnjih tih nekoliko dana, možemo vidjeti da svaki dan imamo 50 više noćenja. Tako da smo, evo, sad zadnji četvrtak imali oko 1000 registriranih noćenja, što nisu neke velike brojke u odnosu na prošlu godinu, ali trend je dobar i vidimo da on ide nekom uzlaznom putanjem. Koliko hotela radi u Zagrebu? Od 69 radi ih sad već 50-ak. Za vrijeme kada smo imali potpuno zaključavanje, tada ih je čak
čak bilo otvoreno 9. 9? Aha, mm-hmm. Dobro, imao sam informaciju da je 1. Da. Dobro, da vidimo kakva je situacija u Dalmaciji. Idemo prvo do Splita, do gospođe Kalcina. Kakva je situacija s rezervacijama? Ima li ih? Da, pa jako slabo. Dakle, od kada su se otvorile granice u Republici Hrvatskoj, počele su pristizati neke rezervacije. Međutim, još uvijek je to neusporedivo manji broj tih novih rezervacija u odnosu na broj otkazivanja koji je i do sada uslijedio i koji se nastavlja, dakle, taj trend otkazivanja. Također, što se tiče tih rezervacija koji su došle, to se točno vidi da su određene destinacije, određeni objekti više zastupljeni. Dakle, uglavnom se to radi o kućama za odmor, u nekakvim manjim mjestima. Dakle, i dalje se ne radi o malenim apartmanima, studio apartmanima, sobama koje su uglavnom zastupljene u gradovima. Prema tome, isto onako kao što smo najavljivali, tako se otprilike i događa. Međutim, još uvijek je to izuzetno maleni broj. Nadamo se da će eto nešto kada se sve granice u ostalim zemljama otvore, te sa povećanim brojem aviolinija do kraja 6. mjeseca i nešto dogoditi sa tim last minute rezervacijama. Također, još jedan maleni broj rezervacija stoji u 7. i 8. mjesecu. Međutim, oni mogu to otkazati, pa gotovo do prije dolaska, zavisi o kakvim policama se radi koje su ugovorili. Prema tome, ne bi se smjeli baš puno oslanjati na to nešto malo rezervacija koje su se zadržale u 8., 7. i 8. mjesecu. Jesu li mali iznajmljivači, kao što se najavljivalo i pretpostavljalo, u prednosti sada pred hotelskim smještajem? Pa kao što je gospodin državni tajnik rekao, naime, poduzetnici su imali puno pogodnosti, što je zapravo pohvalno, tako i mislim treba daleko od toga. Međutim, iznajmljivači nisu. S obzirom na to, iznajmljivači definitivno nisu u prednosti. Dakle, ukoliko se radi o hotelima ili bilo kakvim tvrtkama u turizmu, oni su imali i osigurane plaće i također imaju i nekakve kredite sa niskokamatnim stopama za likvidnost, imaju možda neke druge još pogodnosti, dok nažalost iznajmljivačima nisu ostavljene nikakve takve pogodnosti. Ali oko ovog dijela rezervacija? To, znamo. Da, što se tiče gostiju, možda su u nekakvoj malenoj prednosti s obzirom na te kuće za iznajmljivanje, kao što sam rekla, ako ih ima dakle, u manjim mjestima. Dakle, zavisi s koje strane se gleda jesu li u prednosti ili ne. Jer unatoč tome što smo možda u prednosti gledajući od strane gostiju, to ne znači da će taj prihod biti dovoljan da zadovolji sve te troškove koje iznajmljivači imaju do iduće sezone. Dobro. Idemo do Pule, tamo je gospodin Lisjak. Jesu li se nautičari počeli vraćati? Nekako je to najsigurnije. Ploveći objekt, dođu u marinu, sigurni su. Tako je. Jesu. Evo, moramo priznati da jesu. Nakon što smo otvorili granice, sad smo već nekakav treći vikend nakon kojeg možemo donijeti nekakve zaključke, teško reći, ali recimo uočiti nekakav trend koji se pojavljuje, a to je zaista povećani broj dolazaka naših klijenata. Razlikujemo klijente koji su individualno vlasnici plovila za koje su prve otvorene granice i koji su s posebne mjere, naravno popis ljudi koji dolazi sa njima, dobili mogućnost da nas posjete, ali raduje nas i veseli to što su se probudile charter kompanije i charter rezervacije, tako da diljem obale u raznim našim marinama bilježimo isplovljavanja charter plovila. I to nekakvim, ajmo reći, eksponencijalnim trendom, što nas u ovom slučaju, za razliku od korone, veseli. I nadamo se da će to se zadržati i u sljedećim tjednima. Ono što bih htio napomenuti je da smo mi zaista napravili puno što se tiče i promocije, kako je rekao gospodin Staničić, i nekakvih, ajmo reći, mjera, mada o njima možemo još razgovarati, jer mi kao sektor i dalje smo nezadovoljni i dalje nismo obuhvaćeni tim mjerama. Ali bih htio reći da je sad više manje sve napravljeno. Trebamo jedino možda iskomunicirati sa našim emitivnim tržištima problem koji se javlja u povratku naših klijenata. Vjerujem da to dijele mišljenje i ostali kolege. Mi recimo imamo slučaje da nama vlasnici iz Njemačke i iz Austrije, koja je većina dakle, emitivnih tržišta koja je zastupljena na Utici, prilikom povratka u svoje zemlje i dalje mora ići u one samoizolacije i pričekati ili naravno platiti onaj test da bi se dokazali da su negativni. Nadajmo se, kako rekao gospodin Matušić, da će to negdje 15. lipnja
svi više manje ukinuti i da to neće biti slučaj, ali budimo oprezni i probajmo to kroz da li Ministarstvo vanjskih poslova, Ministarstvo turizma i naravno turističku zajednicu, svi zajedno, iskomunicirati s kolegama iz tih zemalja da se taj element koji ih malo brine spriječi. Mi imamo slučajeve klijenata koji su došli i neće se vraćati u svoje matične zemlje dok se ne donesu takve odluke, što mi pozdravljamo naravno. Da. Što ste pitali vezano za prihode, recite. Htio sam pitati, tko su najčešće ovi koji su došli do sad turisti? Koji imaju svoja plovila? Austrija, prvenstveno Austrija, Slovenci u onom prvom vikendu, naravno naši susjedi, zatim Austrijanci i nešto malo Njemaca sad. Kažem, Njemačka je još uvijek, Bavarska recimo nema taj problem sa odlaskom u karantenu, to jest u samoizolaciju 14 dana, ali ostatak Njemačke da. Ali evo, nadamo se da će se to riješiti i moram priznati da su profunkcionirala i ugostiteljstva unutar marina, sve popratne djelatnosti koje prate brigu oko plovila, brodopopravljačke, serviserske, trgovine nautičkom opremom i lagano se vraćamo, ajmo tako reći, u nekakvu normalu. To je daleko od onog normalnog jer uzmite u obzir da smo prošle godine po podacima Državnog zavoda za statistiku napravili nekih 918 milijuna kuna prihoda, čistog prihoda marina govorim. Godinu prije 2018. smo bili na nekih 856-857, nekih 7% smo imali rasta. Uh-huh. Nautika kao djelatnost marina ima više godišnji rast i to sa lijepim znamenkama. Nažalost, evo, ova izgubljena 2 do 3 mjeseca koja su se dogodila će se vrlo, vrlo teško nadoknaditi, ali stanje tako, ne smijemo biti pesimisti, svi zajedno trebamo raditi na promociji toga da smo zaista sigurna zemlja u aspektu i sigurnosti i čistoće od tog strašnog virusa, jel tako? I možda bi tu još trebao samo dodati kao prilog kolegama iz turističke zajednice. Postoje naravno razni pokušaj naših konkurenata koji nas pokušavaju omalovažiti u njihovim medijima sa našim dobrim rezultatima. Nađemo i mi načina kako da to preveniramo i da se odupremo tome i da podastremo pravu sliku našim klijentima u tim zemljama. Gospodin Vatušić, kako to da nisu obuhvaćeni nautičari mjerama? Pa oni su tražili, ako se ne varam, oslobađanje plaćanja koncesijske naknade za iduću godinu. Ova je već plaćena. Tako je, to je bilo vezano za koncesiju koja njih, naravno, njima je jedan od najvećih izdataka. Međutim, obzirom da su već platili za ovu godinu, mi očekujemo doista da će se oporaviti, kao što vidimo iz ovoga, što je gospodin Lisak rekao, da se oni zapravo brzo oporavljaju i da je taj rast doista znakovit i značajan već sada. Uh-huh. To je u skladu sa našim očekivanjem, gdje smo rekli da će pojedini selektivni oblici turizma zapravo biti najpogodniji za ovo razdoblje post-korone, ajmo reći tako, u Hrvatskoj, gdje je konkretno nautika ima izvanredne uvjete za fizičko distanciranje, odnosno socijalnu distancu, kako god to nazvali. I doista ljudi, obitelj koja je na okupu, koja ide sa jednim plovilom, može uživati u Hrvatskoj obali. Mi imamo preko 6000 km obale. Kad računamo obalu otoka i hridi i svega, mi imamo preko 6000 km obale i sasvim sigurno da svi mogu naći svoje mjesto negdje na toj obali ili uz tu obalu na moru i tako dalje. Tu je naravno i sportski turizam, tu je avanturizam, tu je sve što se radi na otvorenom, tu je biciklizam. Uh-huh. Dakle, to su ti oblici turizma koji na neki način jamčeno da možemo ostvariti jedan značajan prihod od turizma gdje možemo privući brojne ljude. Ono što je naša najveća prednost, to je doista način na koji smo se mi suočili sa COVID-19 i to nam doista svi priznaju i stavljaju nas doista među prve zemlje, među zemlje koje su najspremnije za prihvati turiste, a to se događa na našim emitivnim tržištima. Od Sjedinjenih Američkih Država, Kanade, svih evropskih zemalja, Hrvatska je među 3 najbolje zemlje za ljetovanje i preporučuju je svi. Prema tome, ja ne vidim nikakav drugi razlog osim, naravno, svi žele uzeti svoj dio kolača, svi oni žive isto od turizma, sve te zemlje i evropske zemlje i Amerika i svi ostali, nastoje zadržati što je više moguće turističkog prometa kod sebe. Međutim, Hrvatska je apsolutno, će biti destinacija, hit destinacija, siguran sam ovo ljeto, pogotovo sad kad krene veće temperature, kad krene, evo već imamo najave da će ići preko 30 stupnjeva za par dana, sasvim sigurno da će to biti dodatan motiv za sve ove koji su u našem okruženju da dođu na Hrvatsku. Pitao sam danas Zorana Vakulu, iznad prosječno toplo ljeto nas čeka. To je dobro što se tiče turizma, sada privučemo još. Dakle, gospodine Staničiću, nautičari su definitivno nekako se najbrže oporavili, njima je krenulo. Što je s hotelima?
Pa evo, prije nego dođemo na hotele, možda samo dvije, tri sitne opaske. Što se tiče nautike, Hrvatska turistička zajednica upravo u ovim danima užurbano radi na pripremi aplikacije gdje će nautičari moći online uplatiti turističku pristojbu. Dakle, i to će biti jedan doprinos ubrzavanju postupka i pojednostavljenju uopće postupka uplate turističke pristojbe. Druga stvar što se tiče privatnog smještaja, i tu se izašlo u susret privatnim iznajmljivačima kroz 50% smanjenje paušala i 100% smanjenje paušala na pomoćni krevet. A što se tiče, i da se referiram malo i na pitanje gospodina Lisjaka, što se tiče generalno promocije, ali i PR-a na inozemnim tržištima prije svega, mi cijelo vrijeme komuniciramo u dva pravca. Jedan pravac je onaj marketinški gdje komuniciramo sa ciljem da zadržimo vidljivost Hrvatske i da privučemo goste da dođu k nama. Drugi pravac je informativnog karaktera gdje želimo informirati i o našim mjerama, a prije svega cilj je da strane turiste informiramo da smo odlično pripremljeni, što i strani mediji prenose. I zato Hrvatska jest danas jedna od top 3 najpoželjnijih destinacija na Mediteranu, gdje treba ovog ljeta ići na godišnji odmor. I zadnja stvar koju treba apostrofirati je rezultirala i ovim otvaranjem granica, a to je rezultat odlične komunikacije i vlade na čelu s premijerom, i ministra turizma, i ministra unutarnjih poslova, vanjskih poslova. Dakle, tu se radi o jednoj koordiniranoj komunikaciji upravo sa ciljem otvaranja i pokretanja turizma prema vanjskim tržištima. Što se tiče hotela, hoteli su isto tako u cijelom tom paketu turističke ponude Hrvatske. Oni su izvrsno pripremljeni za prihvat gostiju. Jesu, međutim, ali danas sam razgovarao, nema predstavnika hoteljera. Svi su u nekom iščekivanju, neki otkazuju, čekaju da vide šta će biti 7. i 8. mjesec. Jesu se oni dobro pripremili, stižu mailovi gostima sa svim epidemiološkim uputama. Koliko je u ovom trenutku otvoreno hotela na Jadranu? Pa u ovom trenutku je negdje otvoreno oko 300-tinjak hotela na Jadranu. Mm-hmm. Jel? I ja vjerujem da će se taj broj povećavati kako se budemo približavali onoj glavnoj turističkoj sezoni. I primjerice danas, usporedno sa prije 10-15 dana, bilo je otvoreno manje od 100 hotela. Jel? Dakle, ipak se određeni turistički promet povećava. S druge strane, kao što u privatnom smještaju, primjerice, prednost u ovom trenutku imaju kuće za odmor, tako u hoteljerstvu imaju mali hoteli, obiteljski hoteli, s aspekta sigurnosti, one zdravstvene sigurnosti i epidemiološke situacije. Međutim, ja vjerujem da će u određenom trenutku se otvoriti i oni veći hotelski kapaciteti, ali opet naglašavam, ne treba očekivati da će to sad biti na razini proteklih godina, jer je to nerealno očekivati u ovom trenutku. Gospođo Binenfeld, ovi gosti koji su počeli dolaziti u Zagreb, odakle su oni? Uglavnom sad je struktura naših gostiju da je oko 50% zapravo naših državljana iz drugih dijelova Hrvatske. Nakon toga su to Njemci, pa je Bosna i Hercegovina, pa je Slovenija. Takva je struktura naših gostiju. Što naravno prošli godina nije bio slučaj, jer su nama bili gosti, uglavnom gosti iz Sjedinjenih Američkih Država, Južne Koreje, Kina je strašno naglo rasla. Dakle, to je bio Zagreb prošli godina. Sad ipak dolazimo u ovom vremenu sa drugačijom strukturom gostiju i za sada je, dakle, ovih 50% gostiju iz Hrvatske ovo što u Zagrebu prevladava. Ali nastavno ono što je rekao gospodin Matušić i gospodin Stanišić, jako je lijepa vijest, ne samo što smo među tri najpoželjnije destinacije na Mediteranu. Forbes je danas izašao sa listom od 20 najpoželjnijih destinacija za ljeto i drago mi je da je Zagreb među njima, među 20 njih, uz još dva hrvatska grada. Mislim da je Rijeka i Cavtat, tako nešto, što je velika, velika stvar za Hrvatsku i još jedan dobar PR. Ok, sad ste na Forbesovoj listi. Kako ćete privući goste ovog ljeta? Što ćete im pripremiti? Kakva će biti ponuda? Hoće li biti kao i prijašnjih godina, prošlog ljeta, ili sve nešto prilagođeno, pomaknuto s terminima? Apsolutno prilagođeno. I za nas su evo sada već dvije kampanje koje smo u Turističkoj zajednici Grada Zagreba odradili dok smo bili na neki način zaključani, gdje smo podsjećali naše goste i sve koji žele možda u perspektivi posjetiti Zagreb na sve što Zagreb jest i što Zagreb nudi, bez obzira što je uistinu jako stradao u potresu.
Mi smo se više bazirali na poruke da boravimo na otvorenom, u našim krasnim parkovima, u zelenom, Medvednica, zrakasto da se posjećuju možda neke druge destinacije iz Zagreba u Zagrebačkom prstenu. I ovo sve što ćemo uspjeti ipak u mjesecima ljetnima koji su pred nama organizirati na evo našim javnim gradskim prostorima. Veliki dio naših i muzejskih institucija je otvoren. Ovdje prvenstveno mislim uz gradske i državne i na ove privatne. Muzej prekinutih veza koji ipak na neki način je proslavio Zagreb u svijetu. On će imati sjajne programe, evo njega moram istaknuti. Muzej iluzija koji je počeo u Zagrebu, koji već sad u svijetu ima više od 20 franšiza također. To su sve inicijative koje ćemo i podržavati i podržavamo, koje će skretati opet pažnju na Zagreb i nadam se da će veliki broj gostiju koji se autom odlučuju dolaziti na more ovo ljeto, stati u Zagreb jer će imati razloga ili prije odlaska na svoj ljetni odmor na neku jadransku destinaciju ili na povratku stati i uživati u Zagrebu i u njegovoj okolici. To je sigurno točno. Kratko, pa idemo do pitanja. Pa kratka jedna informacija za sve gledatelje. Zapravo, evo, ova emitivna tržišta sa kojima smo otvorili normalan protok i granice, jel? Dakle, ovih 10 zemalja o kojima je premijer Plenković prošli tjedan govorio, iz Srednje Europe, zapravo čine 55% ukupnog turističkog prometa u Hrvatskoj. Dakle, kad govorimo o najboljim sezonama. Na prvom mjestu je Njemačka, na drugom mjestu je Slovenija, na trećem Austrija i tako dalje. Češka, Slovačka, Mađarska, Poljska. Dakle, to su sve zemlje, Italija, naravno. Dakle, to su sve zemlje ove sa kojima smo sada otvorili promet, normalizirali, daju nam u najboljim sezonama preko 55% turističkog prometa. Dakle, ciljano smo išli i ja mislim ono što je najbitnije da je kod njih epidemiološka situacija slična Hrvatskoj i da doista možemo računati da ćemo imati jedan normalan turistički promet između nas i svih ovih zemalja. Idemo do gospođe Nimac Kalcina ponovno u Split. Koliko se u ovom privatnom smještaju vraća, odnosno rezerviralo smještaje onih stalnih gostiju koji dolaze godinama? Jesu li ostali vjerni Hrvatskoj ili još razmišljaju? Ne, definitivno stalni gosti ostaju vjerni Hrvatskoj. Mm-hmm. Dakle, to uopće nema sumnje. Međutim, činjenica je da su svi otkazali i oni vjerni i nevjerni u 4., 5. i 6. mjesec. 7. i 8. također ima puno i tih vjernih gostiju koji su otkazali. Dakle, oni su u kontaktu, s obzirom da su stalni gosti, oni su u kontaktu sa vlasnicima, sa domaćinima i ispričavaju se što eto, ove godine ne mogu doći iz ko zna kojeg razloga. Možda su u financijskoj lošijoj situaciji ove godine, možda jednostavno strahuju zbog bolesti. Neovisno o tome, ima i takvih situacija, dakle, da su stalni gosti otkazali i uglavnom ti gosti odmah bukiraju za iduću godinu. Dakle, mislim da ove godine je nevjerovatno, ali u već, možemo reći, u predsezoni, ako ovaj period možemo nazvati predsezonom, imamo više bookinga za 2021. Nego što bi inače, što smo inače imali prošli godina. Dakle, dosta njih je to prebacilo već za iduću godinu. Da. Međutim, ja bih se voljela već iskoristiti situaciju, što eto imam sada komunikaciju sa vašim sugovornicima u emisiji. Naime, pohvaljujem prije svega sve radnje koje HTZ obavlja. Međutim, mislim da je ovo sada jedan trenutak kada se treba poraditi na jednom nacionalnom portalu, odnosno na nacionalnoj platformi za booking i smještaj i svega drugoga. Naime, vi su svjedoci da posljednjih godina su zapravo ti internetski portali postigli jednu dominantnu ulogu u kreiranju cijelog turizma. Dakle, ne samo ponude, nego također stvaraju potražnju, stvaraju trendove koji su svjetski svake godine, te također utječu čak i na politiku i na zakone. Dakle, oni su skoro pa postali iznad svih. S obzirom da je takva situacija sada trenutačno u ovoj krizi, kada su zapravo i oni bili izgubljeni ova 2-3 mjeseca, moralo se bolje poraditi na nacionalnoj internetskoj platformi za booking ne samo svih smještenih, nego također i za raznih doživlja, isto kao i što i oni sada rade. Dakle, tada kada kriza završi, da mi imamo jedan svoj vlastiti portal gdje gosti zapravo mogu direktno rezervirati i smještaje i druge nekakve izlete i doživljaje bez tih internetskih stranih portala koji uzimaju velike provizije. Dakle, ja bih voljela ako ikako moguće od ovih novaca, ako će, što Europa sada dodjeljuje, ako će jedan dio ići u turizam, da se iskoristi u tome smjeru, jer na taj način će i Republika Hrvatska imati bolju kontrolu nad smještajem, a također i sigurno će svi iznajmljivači i bilo kakvi ponuditelji usluga u turizmu oglašavati se na tom portalu zbog toga što će svim gostima biti jeftinije, dakle imat će neusporedivo manje provizije. Dakle, ja sam upoznata da je HTZ
pokrenuo tako nešto na portalu Croatia.hr. Međutim, znamo svi da je to negdje zastalo, zapravo ne prati te svjetske trendove i ja bih molila ako ikako moguće da se radi i na tome planu. Evo da čujemo što kaže gospodin Staničić. Pa evo, vrlo jednostavno. Mi smo zapravo išli s jednom inicijativom još prije dvije godine prema ministarstvu. Međutim, iz objektivnih razloga nije bilo moguće intervenirati u promjeni zakona u pravcu da HTZ provodi takozvani booking engine, dakle da može u sklopu portala croatia.hr imati i podstranicu gdje će moći gost konkretno bukirati smještaj u Hrvatskoj. Bilo da se radi o privatnom smještaju, hotelu, kampu, nautici ili nečem trećem. Uh-huh. Međutim, mi jako puno surađujemo sa svjetskim online portalima, dakle od Booking.com-a koji je najpoznatiji, Expedia, pa sad da ih ne reklamiramo, i mnogih ostalih radimo marketinške kampanje, ali definitivno ja isto smatram da je u Hrvatskoj došlo vrijeme da u budućoj strategiji razvoja turizma se posebno pozabavimo i sa nacionalnim brendiranjem privatnog smještaja koji će doprinijeti onda još bolju vidljivošću i prepoznatljivošću na svjetskom turističkom tržištu. Dobro. Možda jedan doprinos ovomu što govori gospodin Staničić. Mi smo ušli u jedan značajan projekt za hrvatski turizam, to je hrvatski digitalni turizam koji provodi ministarstvo zajedno sa Hrvatskom turističkom zajednicom i riječ je o sredstvima koje smo dobili iz europskih fondova i doista trenutno radimo na tome da sve usluge koje inače građani moraju ići po razno raznim uredima, da mogu dobiti upravo kroz taj portal, kroz budući portal Croatia.hr koji će se također dorađivati u sklopu hrvatskog digitalnog turizma je i e-vizitor. Dakle, on je samo jedan dio hrvatskog digitalnog turizma i nastavit ćemo doista sve digitalizirati, olakšati i poduzetnicima, ali i svim našim posjetiteljima, svim turistima koji dolaze u Hrvatsku, svima onima koje zanima turizam, naravno svima privatnim iznajmljivačima, svim ugostiteljima i tako dalje. Otvorit ćemo jedan prostor za brži pristup i informacijama i s druge strane za dijeljenje njihovih informacija svim onima koje to interesira. Na tome, ja mislim da će to biti vrlo, vrlo uspješan projekt koji je trenutno pri kraju projektiranja i ja se nadam da ćemo već sljedeće godine imati prilično zaokružen cijeli projekt i u tom smislu nadamo se da ćemo olakšati i ovo čemu je gospođa govorila. Iako se ovdje radi o poduzetničkom poduhvatu, da, to isto također treba istaknuti, ministarstvo ne može biti to koje će se baviti s tim poslom. Uh-huh. Pitanje je da li Hrvatska turistička zajednica obzirom na prirodu njenog posla, ali generalno je riječ o poduzetničkom poduhvatu i naravno potičemo sve koji žele da se udruže, ja vjerujem da će Hrvatska turistička zajednica dati svoj prilog. Samo kratko, znači HTZ se ne smije baviti lukrativnom djelatnošću, jer kada bismo mi vršili booking, morali bismo naplaćivati proviziju i od toga ostvarivati prihod, a to zapravo zakon ne dopušta. Gospodine Lisjak, postotak marina, čarteraši, kakav očekujete? Ako mislite na količinu nekakvog prihoda koji se očekuje, to je teško reći. Mi možemo projicirati recimo naš prihod koji se sastoji od godišnjih vezova, mjesečnih vezova, dakle naših stalnih klijenata koji čine dosta veliku većinu ukupnog broja vezova u Hrvatskoj. Kad smo pričali o veličini čarter flote 4.500 plovila i kapacitetu nekih 16-17.000 vezova, vidjeli smo da čarter flota iznosi nekih 26%. To vam je odgovor na vaše pitanje kako bi to bilo da je normalno vrijeme. Međutim, nije normalno vrijeme. I ja se moram na dvije stvari osvrnuti ako mi date vremena, ali tek sad sam se uspio ponovno javiti. Gospodine Staničiću, pozdravljam na inicijativi koju smo mi kao udruženje Marina dali 2008. godine za online plaćanje ondašnje turističke, to je boravišne pristojbe, a sada turističke. I to je u doba 21. stoljeća kad ljudi u privatnim poduzetničkim pothvatima lete u svemir definitivno potrebno i o tome uopće ne bismo trošili vremena. Malo me razočarao gospodin Matušić, državni tajnik, sa izjavom koja je totalno nesportska u smislu dobrog trenera da momčad koji pobjeđuje nećemo nikada odmoriti. Budući da je nautika takva djelatnost i srećom takva vrsta turizma koja u ovim okolnostima zaraze daje nekakav komoditet, osama i to, to ne znači da je ona iz ovoga izašla bez ožiljaka. Mi smo 8.4., ja ću to ponoviti gospodinu Matušiću, vrlo rado poslati naše prijedloge pomoći za cijeli sektor nautike. Zatražili one te mjere, gospodine Smrtić, koje ste vi spomenuli. Dobro. Nismo dobili nikada nikakav odgovor na to. 27.5. smo poslali požurnicu na sva resorna ministarstva. A kad govorimo o tome pod čijom ingerencijom je recimo nautika kao takva, ja ću vam otvoreno reći da mi to ne znamo.
Mi smo malo nautički turizam, mi smo malo zanimljivi kad se poslije korone počinje događati nekakav turizam, ali nigdje u sebi nemamo definiciju turizma u bitnim sastojcima od nacionalne klasifikacije djelatnosti koja smo sport i rekreacija i zabava do o nemogućnosti korištenja recimo HBOR-ovih kredita koje pozdravljamo naravno za ovaj sektor, ali koji su za nas bili neiskoristivi zato što nismo turizam. Naš klasifikacijski broj nacionalne klasifikacije djelatnosti nas kao takav ne prepoznaje. I ono što bi zamolio i gospodina državnog tajnika, molimo svo vrijeme i apeliramo da se odluči da li nas se želi svrstati u turizam pa i nešto napraviti u ovom smislu što sam rekao, ili ćemo opet biti negdje između, pa kad je dobra godina onda ćemo se hvaliti sa rezultatima nautike, a kad nije dobra godina onda ćemo reći oni će se oporaviti pa njima ne treba pomoć. Mislim da to nije korektno i da još uvijek nije kasno da se nautici nadoknade ova 3 mjeseca izgubljenog prihoda. Dobro. A koncesija se nije platila, gospodine Matušiću, koncesija se plaća na drugačiji način, tako da je to bio naš zahtjev, ja ću vam ga rado poslati. Evo, kratki odgovor ako hoćete dati, ali imamo 4 minute do kraja. Pa, vrlo rado, zapravo. Ključno je da je nautički turizam je selektivni oblik turizma. Međutim, turizam se isprepliće sa svim drugim aktivnostima i sa drugim ministarstvima. Konkretno u ovom slučaju i sa ministarstvom mora i tako dalje, gdje mi nismo ti koji reguliramo pitanje njihovih koncesija i tako dalje. Prema tome, dakle, nemamo te nadležnosti da bismo mi intervenirali u te mjere. I u to, ali ćemo podržati sve one koji su vezani za turizam i koji zapravo čine hrvatski turizam, podržat ćemo ih kad vidimo da su u problemu i nema nikakvog razloga da se ne otvori neki prostor. Ja znam da čarteraši imaju problema jednako kao i oni koji, autobuseri konkretno, mm-hmm. koji imaju problema sa leasingzima i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su sve otvoreni problemi. Pregovara se, stalno se apelira se i na banke i na leasing kuće da se daju bolji uvjeti, da se odgode plaćanja i tako dalje. Međutim, tamo gdje mi nemamo nadležnost, nažalost, ne možemo direktno djelovati, ali ćemo podržati sve ono što je razumno i kako god možemo pomoći ćemo i nadam se da ćemo ovu sezonu izgurati i vjerujemo da će sljedeća biti najnormalnija. Idemo na naše Facebook komentare. Pitali smo gledatelje hoće li ovog ljeta na odmor na more. Dubravko Horvat, vjerojatno ću se odmarati ovo ljeto na moru, ali sigurno neću. U Hrvatskoj godinama su naši iznajmljivači dizali cijene u nebo i tako računali na strance koji imaju veću platežnu moć nego hrvatski građanin, a sad kad stranaca nema, onda su i domaći dobri. Zbog toga ću radije svoj novac potrošiti u Turskoj gdje me više cijene nego na vlastitom moru i kamo do sada prosječan hrvatski čovjek bez kredita nije ni mogao doći. Damir Trputec, gosti će vam sve reći, ne morate nas pitati jer mi nismo u državnom javnom sektoru. Ovo će ljeto biti samo za odlikaše, djecu šumara, lugara i državnih tajnica. Jakša Tomić, ove godine na more većinom odlaze oni koji imaju rodbinu ili svoj privatni posjet, svih ostalih koji nemaju takav privilegij sigurno će biti upola manje. Božena Plančić, standard Hrvata nije dovoljno visok za ljetovanje u Hrvatskoj. Mi koji živimo na moru najbolje znamo kako je preživjeti tijekom cijele godine zahvaljujući turizmu, jer ne živimo svi od turizma, a cijene su nam previsoke. Darko Levačić, naravno da ću se odmarati na moru, ali čini se da će se najviše odmarati Dalmatinci. Nikša Kurtić, obalnom pojasu gdje je udio turizma u gospodarskoj aktivnosti bare 80%, prijeti totalna propast. Mladen Ruta, imam kuću za iznajmljivanje visoke kategorije, za sada imam samo jedno otkazivanje jer su ljudi trebali doći iz Kine. Financijski ne računam na prihod kao prošle godine. Cijene neću spuštati jer onda ih je vrlo teško podići. Dragica Grubiša, ne ostaću prirodi, puno ljepše zdravlje i bez stresa. Hoće li se spuštati cijene ove godine? Pa ja mislim da će tržište regulirati cijene. Dakle, uvijek je cijena rezultat odnosa ponude i potražnje. Ove godine će sigurno biti ponude više nego potražnje, prema tome vrlo izvjesno da će cijene se korigirati na dolje. Kako gledate na to da, evo danas je bila tema, dakle neki će spuštati cijene, a Plitvička jezera sredinom srpnja dižu cijenu ulaznice na 300? Pa ja pretpostavljam da kolege iz Nacionalnog parka pretendiraju na to da će ipak u srpnju biti veći broj posjetitelja, veća potražnja, pa će onda korigirati cijene. Međutim, uvijek je apel i Hrvatske turističke zajednice i nas koji radimo u turizmu dugi niz godina da treba biti vrlo oprezan kod formiranja cijena, kod cjenovne politike, jer dignuti cijenu ili spustiti cijenu uvijek mora biti opravdano s argumentima, odnosno kvalitetom koja stoji iza određene razine cijene. Vjerujem da ćemo o turizmu još puno pričati. Tek smo na početku lipnja, vidjet ćemo kako će se stvari razvijati, ali optimistični ste. Da, apsolutno. Možda jedna riječ u vezi cijena. Vrijednost za novac. Value for money. Tako. Da. To je ključ.
Svi gosti su bili s mora i vas dvojica ste s mora. Hoćete vi na more, gospođo Mirenfeld? Hoću svakako. Hoćete, dobro. Naravno, u Hrvatsku. U Hrvatsku, dobro. I naravno očekujete i u Zagrebu. Nemojmo zaboraviti ni kontinent. Tako je. Zato je gospođo Mirenfeld danas bila i nadamo se da će dolaziti gosti u Zagreb. 15.6. je ključan datum, ponavljamo. I s druge strane, uspostavi avio veza koje smo imali. Evo, i 9. mjesec za Zagreb sigurno i druga polovica godine za poslovni, kongresni, majs, turizam svakako. Da. I u prilog kontinentu, kontinentalni turizam u stvari je bolji postotak u ovom razdoblju prvih 6 mjeseci od mora nego jadranski. Da. Hvala vama u Zagrebačkom studiju, hvala našim gostima u Splitu i Puli. Naravno, hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili uz još jedno Otvoreno. Gledajte nas sutra, isto vrijeme. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.